Dobro večer. Da li se čujemo? Wow, puna sala. Priča koju ću vam ispričati večerac je posvećena mome ocu, Anti. To je čovjek koji zadnjih 20 godina intenzivno živi svoju osobnu legendu. I večeras, dok ja stojim ispred vas, a on na samrtnoj postelji, pišući posljednje redke te svoje autentične životne priče, i dalje služi kao inspiracija meni i moje obitelji. Hvala ti čako moje. Konfucije ima poslovicu koja kaže da svaki čovjek ima dva života. Onaj drugi počne živjeti kada shvati da ima samo jedan. Od trenutka kada dođemo na ovaj svijet, do časa kada odemo sa njega, sve ono što se dogodi između ta dva trepta i oka nije nasumični slijed događaja. To je pažljivo ispričana priča priča o osobnoj legendi. Nelson Mandela je jednom rekao da ne čini život puka činjenica da smo živjeli, već na koji način smo utjecali na živote onih oko nas. To će u konačnici odrediti znamenitost našeg života. Neuroznanstvenici su izmjerili da razina četiri hormona koja se luče u mozgu, oksitocin, dopamin, serotonin i endorfin, znači to su so hormoni koji su zaslužni za osjećaj sreće, spokoja, pripadnosti i uzbuđenja. Da njihova razina do četiri puta veća u onim momentima kada dajemo, nego kada primamo. Kada brinemo o drugima, pomažemo, a naročito izražena razlika kada brinemo onima koji ne mogu brinuti sami o sebi. Bilo da su nemoćni, mladi, to mogu biti djeca, starci ili mali ptići ispali iz njezda. Jednom davno sam čuo jednu mudru, ne mogu se više sjeti ni kada ni od koga, ali s ove godine ostala sa mnom. Kaže, ako si pas, valja ti živjeti kao pas. To ti daje smisao življenju. Da braniš, da čuvaš, da budeš vjeran. Tako i sa nama ljudima. U svima nama postoji taj mitski pas. Svjestan smisla življenja. Nažalost, većina nas nije svjesna svog mitskog psa. Među mladom populacijom postoji jedan pozdrav koji parafraziran kaže Jesse Legendo. Dvojim da je kod njih to ima neko dublje značenje osim što je cool poštapalica. Ali dozvolite mi na trenutak da nije tako. Dozvolite mi da kada vi sretnete neku osobu za koju držite da je legenda, da živi svoju autentičnu životnu priču, to zaista i mislite. Dozvolite mi da napravim jedan mali eksperiment. Molim vas da svi zatvorite oči. Samo na minutu. I sada zamislite, stavite ispred sebe tu osobu koja za vas uistinu predstavlja živu legendu. To može biti netko koga osobno poznajete ali može biti netko sa TV ekrana ili filmskog platna. Ali držite da je povezan sa tim mitskim psom u sebi. I sada horate niz ulica Koprivnice i vidite tu osobu na drugoj strani ulice. Ona vam mahne, pređe ulicu, priđe k vama, pozdravi vas. Neobavezno časkate. Ili kak bi vi rekli podravci, se spominjete, Ne? Nakon par minuta se opet pozdravite, svatko ide svojim putem. Vi nastavite dalje. I u vama se zbog tog susreta rodio određeni osjećaj. Da li možete identificirati taj osjećaj? Da li možete vidjeti gdje se u vašem tijelu rodio? I taj osjećaj vam djeluje kao pogonsko gorivo ostatak dana čak i ljudi koji se susreću s vama primijete kao da imate aureolo oko glave. I pitaju vas, e, što je s tobom danas? A vi svjesni radosti tog susreta se samo nasmiješite. Sara otvorite oči. Negdje u ranom mladosti postanemo po prvi puta svjesni radosti, življenja. Poput nekog dobrog filma na velikom filmskom platnu, počnemo i mi planirati svoj život. Radite nekakve ciljeve, stavljate ih u vremenski okvir. Što ću kad budem petnaest? Što ću smijeti kad mi bude osamnaest? Ili trideset Ili pedeset? Koliko ću moći kada mi bude osamdeset? Za mnoge je to prvi i posljednji pokušaj stvaranja osobne legende. Što se desi? Rekla bi moja stara majka, život, sinko. Žrvanj svakodnevice pregradi korito rijeke života i nemilosrdno usmjeri svu vodu na svoj mlin, pritom ne ostavljajući niti litru te dragocijene tekućine za njegovanje onoga prirodnog i divljeg u nama. Tek ponekad u tišini svojih misli se vratimo na početak i taj film i pitamo se kako to da nismo postali Tarzan, James Bond ili Bruce Wayne svog života. U tom trenutku nam te misli prekrne glas iz kuhinje koji kaže Dušo, već sam ti dva puta rekla da odneseš smeće u podrum. Život je nešto što se događa dok čekamo da se život dogodi, rekao je John Lennon. Običnom čovjeku ili velika providnost ili velika nevolja otvore oči toj činjenici i onda se prene kao iz dubokog sna i shvati da je on već svo vrijeme na pozornici života. Tada krenu pitanja, nedomice, strahovi, izbor, crvena pilula ili plava pilula. Pa onda opet sumnja, pitanja, na posljedku prilika. Prilika za napisati svoju osobnu legendu. Tako je bilo i sa mnom. No u mom slučaju nije bila velika providnost, bila je velika nevolja. Metastaza melanoma sa prognozom 3 do 6 mjeseci života. Kabum! Ništa do tada u mom životu, iskustvo, školovanje me nije moglo pripremiti za tu vijest tjedan dana agonije, pitanja, ljutnja, strahovi, psihička istrpljenost, dok jednog jutra izbor nije pokucao na moja vrata. Poput u reke se upala lampica. Možda je ovo prva i posljednja prilika za autentično proživjeti tih nekoliko mjeseci. Poput onih junaka iz onog filma na početku ove priče. Mogao sam biti jedan od njih i ući u legendu. Kauboj nisu čizme, niti mamuze, niti šešir. Kauboj je stanje uma. Transformacija je trajala mjesecima i bila je vrlo teška. Ali kad je mi je bilo najteže, ovaj bi se pitao što bi uradio junak iz moje osobne legende. To nije bio neki fiktivni lik. To nije bila neka osoba sa velikog platna. To je bila starija, zrelija verzija mene. Ona kada crne kose postanu srebrene, kada mladelačka snaga ustupi mjesto sabranoj mudrosti. I tako jedno popodne dok sam kampiran na onom proplanku u Arizoni, promatrujući zalazak sunca u pustinji, postalo mi je potpuno jasno da umiranje nije opcija iz mnogo razloga, ali jednog vrlo valjanog. Ja sam tio uživo upoznati tog lika iz moje osobne legende. Medicinsko objašnjenje je bilo spontana remisija. Moje objašnjenje je bilo kao boj kad padne neko kaj ne želi se. Ustane, otrese prašinu i nastavi dalje. Odlučio sam iz svoga života ukloniti sve ljude, emocije i misli koje su mi oduzimale energiju. Ljutnja, bijes, zlovolja, samosažaljenje. To su emocije koje vam ne daju naprijed. One vas drže na mjestu poput sidra, kreirajući oblak cirkularni misli. Dok vi stojite na mjestu, život ide pored vas. Kada je bilo posve jasno i meni i medicini da od mog skorog umiranja nema ništa, odlučio sam početi živjeti drugi život. Onaj u nedirnutoj prirodi, tamo gdje nitko i ništa ne pregrađuje rijeke života. Početak je bio težak, ali entuzijazam je bio nepresušiv. Svako jutro baterije su bile napunjene na sto posto spreman se suočiti sa novim danom. Jedna od najvrijednijih alata koje sam stekao u to vrijeme je bila moć uvida, sposobnost da vidim polje mogućnosti nevidljivo onima oko mene Mnogima je korijenita promjena teška. Ne zato što vam nedostaje entuzijazma ili optimizma, nego zato što onima iz vaše okoline nedostaje ista razina optimizma, entuzijazma da vas podrže. Ali ako ustrajete u toj korjenitoj promjeni, onda ćete primijetiti kako time i mijenjate svoju okolinu kako oni koji su vas i podcjenjivali i bili sarkastični prema vama potiho postoje vaši pobornici a neki pak od njih i vaši glavnicni navijači putovanje od tisuću milja započinje prvim korakom kaže poslovica drugi korak je najteži već kad stignete do trećega malo je lakše. Kada dođete do 100 km, uopće ne pomišljate o povratku. Tada postajete svjetlo svijeta. Vaš jedini zadatak od tog trenutka do kraja putovanja je da nesebično svjedočite to svoje nutarnje svjetlo. Vaše noge će uraditi ostalo. Hvala vam.